Dragi prijatelji i ljubitelji borilačkog sporta, ovim putem vas obavještavam da uskoro, točnije 1. veljače 2015. krećem sa Cro Cup online akademijom. Riječ je o projektu kojim želim svoje znanje i iskustvo podijeliti sa svima koji žele učiti, odnosno trenirati borilačke sportove. Seminari će biti snimljeni u mojoj privatnoj dvorani, a biti će dostupni na mojoj službenoj web stranici www.mirkofilipović.com. Seminari će obuhvaćati sve segmente stand-up i borbe u parteru, to jest proći ćemo sve segmente kickboksinga i slobodne borbe. U projektu će biti uključeni neki od najpoznatijih boraca svijeta, poput Dina Listera, koji je jedan od najboljih parteraša u povijesti slobodne borbe. Odradit ćemo svaki udarac pojedinačno, svaki zahvat, obrane od rušenja, borbu u parteru, ground and pound, borbu u klinču, hrvačke osnove, a u svaki seminar će gratis dodatak koji će sadržavati kondicijsku pripremu za borilački sport, a koju ću ja osobno demonstrirati u punom trajanju. Koji je ujedno i univerzalna priprema svakog sportaša, jer je borilački sport zbog svoje zahtjevnosti jedan od najnapornijih, a vjerojatno i najnaporniji sport današnjice. Seminare ćemo započeti od samih osnova, od pravilnog zagrijavanja i pripreme za trening, što je neizostavan dio svakog pravog treninga i preduvjet bilo kakvog napretka. Obradit će se svaki udarac pojedinačno rukom i nogom, kombinacije ruku i nogu, a posebno zadovoljstvo će mi predstavljati seminar u kojem ću prezentirati i detaljnije objasniti moju specijalnost high kick, koju obilježio moju karijeru. Ovaj model seminara bit će puno kvalitetniji od seminara uživo, jer će se seminar moći pogledati neograničen broj puta, a radi korištenja vrhunske tehničke opreme koja omogućuje snimanje na najvišem mogućem nivou sa 3 kamere, tonskom podlogom i kao posebno želim istaknuti slow motion prikaz svake tehnike, tj. udarca, što je puno kvalitetnije od seminara na kojem se pojavi 100 ili 200 ljudi i koji od cijelog seminara mogu vidjeti jako malo, a još manje naučiti. Seminari će biti klasificirani po tehnikama, te će se ići iz jednostavnijih stvari poput pojedinačnih udaraca rukom i nogom ka složenijim tehnikama poput povezivanja nekoliko udaraca u seriji rukom i nogom, te prelaska iz stand-up borbe u parter. Borilački sport obilježuje moj život i to je jednostavno dio mog života i na ovaj način želim ostati aktivan u ovom sportu i nakon što završim svoju karijeru.